To je, nažalost, već ne znam koji po redu pokušaj. Nadam se da ćemo imati više sreće, više upornosti i doći do minimalnog suglasja u tome kako i na koji način trebaju postupati saborski zastupnici, odbori saborski i klubovi saborski, vezano za govor unutar Hrvatskog sabora, za sukob interesa u okviru djelovanja unutar sabora i spojivost i nespojivost određenih funkcija, odnosno dužnosti sa zastupničkom dužnosti. Možete nam malo detaljnije reći o čemu se tu radi, kakav kodeks, da li je to zbog dolazaka, nedolazaka na sjednicu, možda neprimjerenog jezika, načina govora, ili je tu priča koja se često u medijima spominje, a to je da se neki zastupnici s optužnicama vraćaju u sabor i raspravljaju koda. Sadržaj kodeksa ponašanja zastupnika zahtjeva da se dobije opći konsenzus, dakle da bude prihvaćen općenito od svih zastupnika i svih klubova. Zato je teško reći o čemu se sve tu radi, na čemu sve možemo postići konsenzus. Naravno, sve ove teme koje ste vi spomenuli u pitanju su dobro došle za raspravu. Što je vam, po vašem mišljenju, osobno najbitnije urediti kodeksom? Po mojem mišljenju je najvažnije da zastupnici uoče da je njihovo ponašanje važno za predstavljanje njih samih i građana koje oni ovdje predstavljaju, da o tome vode računa, dakle o interesu građana. Mislite li da postoji mogućnost da se riješi problem koji smo imali u više mandata ovog sabora, a to je da se zastupniku ukine imunitet, da ga se možda i pritvori, da se podigne optužnica, a da on zbog presumpcije nevinosti sjedi u saboru, raspravlja i donosi zakone koji se i njegovih potencijalnih kaznenih djela tiču? To je nesumnjivo pitanje zakonske regulative, to nije pitanje samo kodeksa ponašanja. To podrazumijeva čak i promjenu možda ustavnih odredbi. Može li se to riješiti kodeksom? Ne, to se ne može riješiti kodeksom. Kodeks ne podrazumijeva sankcije, nego poziva na moralno i etičko ponašanje. A može li se upravo to napraviti?